Premda se nalazimo u epicentru svjetskog nogometa, u Katru je ipak nacionalni sport broj 1, utrka Deva. Nalazimo se 30 km daleko od Dohe, ovdje ispred jednog centra koje je inače vrlo živo od listopada do ožujka ili travnja, kada je puna sezona. Iako na prvu djeluju kao Monty Pythonovski Ministry of Silly Vox, utrka Deva ovdje je ozbiljan biznis i cifre koje ga okružuju su doista zastrašujuće. Primjerice, na grand finalu i zadnjoj utrci sezone pobjednik dobiva $1 milijun, a deve pobjednice se prodaju i po 5-6 miliona dolara. Postoji međutim jedna kontroverza koja okružuje ovo natjecanje. Naime, do 2015. godine kažu priče da su te deve jahala djeca i to mahom otimana i izgladnjivana kako bi deve bile brže. Ali od 2015. katarska vlada je suspendirala tu mogućnost i strogo zabranila da čovjek jaše profesionalno devu. Od tada su uvedeni roboti, a njihovi vlasnici ih vode autima pored staze, tamo ih navigiraju i stišću neki gumb kojim ih bičuju kako bi deve brže trčale.